Malci, znalci, radoznalci, tehničari, inženjeri, tehnički je sajam full, tehnika je zbilja cool. Četvrti sajam tehničke kulture u Osijeku, Tehnikulu, 25. i 26. studenoga. Suorganizatori Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, Zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije i Zajednica tehničke kulture grada Osijeka. Organizator Osječki sajam, radno vrijeme od 10 do 18 sati.